2008. Hrvatska je proizvodila 670 milijuna litara mlijeka, a prošla godina zaključena je s proizvodnjom od 502 milijuna litara. Gotovo svake godine gubimo negdje oko 100 milijuna litara mlijeka. Sigurno da je to nije pogodno ni za Republiku Hrvatsku, ni za posebno područje Osječko-baranjske županije, koja je županija koja najviše proizvodi mlijeka na prostorima Republike Hrvatske. No uz sve probleme, hrvatski mljekari bore se i sa činjenicom da imaju nekonkurentnu proizvodnju. Treba se reći na početku da je privredna situacija u Hrvatskoj, znamo i sami, vrlo loša, da veliki broj poduzeća propada, svakodnevno raste broj nezaposlenih i našu poljoprivredu, pogotovo one zahtjevnije dijelove, ne može se izvući iz toga konteksta. Praktički industriju i poljoprivredu krase isti problemi, a kad to svedemo na jedan zajednički nazivnik, možemo reći da se radi o nedovoljnoj konkurentnosti naših poljoprivrednih gospodarstva. Sigurno da je moglo se u proteklih godina više napraviti na planu organizacije, bolje organizacije proizvodnje i bolje organizacije samih proizvođača. U Županijskoj komori Osijek održano je stručno predavanje organizacijski i tehnološki preduvjeti povećanja profitabilnosti proizvodnje mlijeka na farmama u Hrvatskoj. Stručnjaci iz Njemačke hrvatskim su kolegama prenijeli vlastita iskustva gdje su udruživanjem manjih proizvođača postignuti značajni pozitivni pomaci za plasman njihova mlijeka na tržište. INIDA is actually formed from practical veterinarians. Mi smo udruženje veterinara koje ide direktno do farmi ili pak poljoprivrednicima pomaže na posebnim seminarima i radionicama koje su veoma intenzivne u malim grupama s ciljem da povećaju profitabilnost svojih farmi. Ključ za to su zdrave mliječne krave, jer jedino one mogu dati mlijeko najbolje kvalitete i kvantitete. Kao što se to radi recimo u Njemačkoj već više godina, gdje su proizvođači organizirani u interesna udruženja, gdje zadovoljavaju čitav niz svojih stručnih, cehovskih, socijalnih, profesionalnih potreba. I kao jedna od vrlo značajnih stvari, o čemu je bilo govora i kod nas na raznim skupovima u proteklo vrijeme, je i zajednički nastup na tržištu radi zajedničkog plasmana svojih proizvoda. Trenutno nezavidna situacija u mljekarstvu ne može se riješiti pukim udruživanjem. Potrebno je i podići tehnološku razinu same proizvodnje uz pomoć suvremenih inovacija. Bez primjene suvremenih znanja, bez primjene suvremene tehnologije, nema i mi nećemo moći u onakvim gospodarstvima kakva jedan veliki dio naših gospodarstva u Hrvatskoj još danas praktički djeluje i isporučuje proizvode, nećemo moći povećati kao jedna regija, odnosno kao jedno tržište, našu konkurentnost i nastupiti na taj način na tržištu. Ono što mi trebamo jedan znatan zamah, mi trebamo nešto što se zove industrijska proizvodnja mlijeka, industrijska proizvodnja mesa. Zato imamo jako velike šanse za koje naši proizvođači, a isto tako i mnogi ljudi koji o tome odlučuju, pretpostavljam da nisu u potpunosti još svjesni tih mogućnosti, a to su velika sredstva od Europske unije koje nam sada stoje na raspolaganju. Iako je trenutno mljekarska proizvodnja u Hrvatskoj na klimavim nogama, stručnjaci smatraju kako ima prostora za nove, no velike mljekarske farme. Sadašnji objekti koji su bili rađeni proteklih 10-15 godina u pogledu iskorištavanja njihovih resursa nisu optimalni da bi mogli isto tako postići određenu konkurentnost i oni vape za jednom modernizacijom, za rekonstrukcijom, što je zapravo vrlo dobra prilika jer uz relativno mala sredstva može se znatno povećati iskorištavanje resursa i iskorištavanje proizvodnih jedinica i povećati na taj način produktivnost. S druge strane, mi svakako trebamo nove farme, velike farme, kapaciteta 100, 200, 300 krava koje mogu biti napravljene uz optimum ulaganja, uz jedan optimum ulaganja tehnike i stručnog znanja, ali naglašavamo ljudi koji to znaju raditi. Ne od ljudi koji su isto tako stručni, ali koji imaju iskustva u gradnji autobusnog kolodvora, kuća za stanovanje i tako dalje, ali nemaju dovoljno iskustva kao što je to bio u mnogim slučajevima do sada kada su u pitanju poljoprivredni objekti. Jedan dobro izgrađen poljoprivredni objekt nije onaj objekt koji ima u sebi puno željeza i betona, nego je to onaj objekt koji je tako strukturiran, koji je tako organiziran da se na njemu može odvijati jedna produktivna, efikasna proizvodnja.
Zbog složenosti cijelog procesa značajna je spremnost samih mljekara na poduzimanje nužnih promjena. Veoma je važno da su poljoprivrednici spremni na promjene i školovanje, jer ono što su znali na početku ovog posla se sada bitno izmijenilo i oni trebaju naučiti te nove stvari. Dakle, radi se o mentalnoj promjeni, učiti od stručnjaka i primijeniti njihove savjete u praksi. Kako se bolje udružiti na nastupu na tržištu i kroz nabavu reprodukcijskog materijala, kroz realizaciju svojih proizvoda, kroz daljnja investiciona ulaganja, što bitno određuje daljnju sudbinu u tome segmentu. Iako svi kao magično rješenje nude novac iz EU fondova, činjenica je da je taj novac i ranije bio na raspolaganju, no nismo ga znali povući. Projektima tipa vezani i za realizaciju i ranije pretpristupnih fondova SAPARD-a, IPARD-a i sad kad uđemo u taj ruralni razvoj, sve su to jedni segmenti koji bi trebali dobro funkcionirati i da čine jednu proizvodnju danas sutra uspješnom. Prema tome, nadamo se da ćemo i sa današnjeg sastanka izvući jedne velike zaključke u smislu toga da vidimo prije svega kako Zapad radi u tom segmentu, u kojem pravcu se danas sutra krenuti i najasno poslati jednu poruku i našim ljudima i u vladi i resornom ministarstvu šta je potrebno učiniti da bi ta grana, po meni izuzetno vrijedna, opstala i u konačnici, ono što sam i samom početku rekao, stalo nam je do proizvodnje mlijeka, jer ako mljekari propadnu, onda od hrvatskog agrara apsolutno neće ostati ništa. Ne primjene li ubrzo zapadna rješenja, hrvatski bi mljekari mogli nastaviti strmoglavi pad, a njihovo bi tržište mogli preuzeti mljekari iz susjednih zemalja.